Vidio sam to izvješće i vidio sam ono prvo izvješće što je izašlo, pratim to što se događa, ali vam moram reći, kao predsjednik odbora za pomorstvo, promet i infrastrukturu, ja još službeno ništa nisam dobio. Za ovom govornicom sam rekao prije par dana, sad ponavljam, kad dobijem službeno izvješće DORH-a i ove agencije koja radi istraživanje, kad dobijem to službeno, sazvaću tematsku sjednicu odbora, pozvaću sve kog treba pozvati da daju odgovore i rekao sam onda, tri ljudska života su izgubljena. To mora imati i kazneni sudski epilog, ali i politički epilog. U imena u ovom trenutku ne ulazim ko je kriv dok ne dobijemo službeno nalaz istrage. Ali netko za to mora odgovarati. Ja vam kažem, kao predsjednik odbora za promet i na kraju krajeva iz vladajuće koalicije, ja ću na tome inzistirati i sazvaću tematsku sjednicu i pozvaću vas medije da slobodno budete tamo i da možete i vi postaviti pitanje ljudima koji će davati odgovor za tako nešto. Gospodin Mlinarić, u tom nacrtu koji ste spomenuli, ali i sada i u odgovoru kompanije, zapravo se raspreda o tome postoji ili jesu li brodovi Jadrolinije sigurni za putnike i pomorce. U nacrtu se tvrdi da nema upravljanja sigurnošću. Kompanija tvrdi da se dovodi čak u pitanje rad Hrvatskog registra brodova koji treba kontrolirati sigurnost svih brodova. Može li pitanje jesu li brodovi sigurni ili ne čekati kraj istrage? Mislim da može. Ne treba dizati paniku. Jadrolinija je ove godine, u ovim mjesecima, milijune putnika i milijune automobila prevezla. Dogodili su se taj incident, nažalost, sa smrtnim posljedicama, ali sigurnost putnika na moru sigurno nije ugrožena i ne smije biti ugrožena. Imali ste tri incidenta padanja rampe unutar zadnjih mjeseci. Točno to. Tri incidenta su se dogodila, ali ajmo uzeti samo ovaj ceste. Koliko incidenata svaki dan na cestama, koliko nam mrtvi svaki dan na cestama. Prema tome, ne treba praviti paniku. Ne kažem da ne treba napraviti sve da se to ne ponovi i ne smije se ponoviti, ali nesreće se uvijek događaju. Nije bitno to u prometu ili je to u bilo čemu drugome, na cestama ili je to na moru ili je to u zraku, nažalost, nesreće se događaju. Govorimo o brodovima državnog, kako bi rekla, odnosno Jadrolinije. Državne kompanije, točno, Jadrolinije. I kažem, inzistirat ću na izvještaju kad dobijemo od nadležnih institucija koje su zadužene za to i mora netko odgovarati. Ja ne znam što bi vam drugačije rekao. Ne odgovarati odboru. To mora imati sudski epilog, znači kaznenu odgovornost, ali i političku odgovornost onaj ko snosi za svoj posao koji obnaša. Most pokreće interpelaciju vezano za stanje u Jadroliniji. Tražit će da vlada odgovori i da Sabor raspravlja i o stanju u tom kompaniji, ali oni predlažu zaključak da uslijedi smjena i nadzornog odbora i uprave kompanije i resornog ministra. Pa dobro, to očekujemo od oporbene stranke, ništa to nije, i to je legitimno na kraju krajeva, ali kažem, ja i dalje sam legalist i čekam izvještaje oni koji trebaju da podnijeti izvještaj što je se dogodilo, tko je kriv, što je krenulo po zlu i na kraju krajeva da neko odgovara za tri izgubljena života, tri obitelji su zavijene u crno, ne može to otići pod tepih. Evo, ja vam garantiram da to sigurno neću dozvoliti, ali neću se baviti novinskim natpisima i prepucavanjama između ministarstva ili Jadrolinije ili bilo kog trećeg, četvrtog, petog. To ne želim. Ali to primjereno, ta vrsta odnosa, dakle, ministar je predsjednik skupštine Jadrolinije. Jadrolinija, dakle, u njegovom resoru. Je li po vama primjereno u ovakvoj situaciji gdje se ipak u javnosti postavlja i pitanje sigurnosti, da se stvari rješavaju takvim ratom priopćenjima? U svakom slučaju, rat priopćenjima za ozbiljnu stvar, bilo koju ozbiljnu stvar, se ne radi preko medija. Onda se dođe, imate ministarstvo, pozovite što kog trebate i tamo raspravite i onda izađite zajedno, dajte izjavu i recite, ali rad priopćenjima, to u svakom slučaju nije primjereno, pogotovo u ovakvoj teškoj nesreći gdje su tri ljudska života izgubljena. Evo, hvala vam.